ulica, u kojem je ona zapravo sad svojstvo, je li uhićena, kako se izjašnjava na sve? Severina nije uhićena, ona je na slobodi, ona je u policijskoj postaji dala svoju izjavu u pogledu kaznene prijave koje je protiv nje podnijela njezina sestra. U ovoj situaciji je Severina bila napadnuta i ona je žrtva nasilja, u čem postoji medicinska dokumentacija što će ona dokazati u postupku i podnijeti kaznenu prijavu protiv svoje sestre.